predstavnici vodećih stranaka federacije ukrstili mišljenje, na kraju opet bez rezultata. HDZ ne odustaje od svog prijedloga. Čovjek onaj uporno ide na daljnu podjelu Bosne i Hercegovine na zaokruživanje nacionalnih teritorija, potpuno ignoriše građanski princip i mi nismo spremni da to podržimo. U jednom momentu sam mu predložio da predloži takav izborni zakon Hrvatsko, jer ima tamo državljanstvo Hrvatsko, i da vidim kako bi prošao tamo. Mislim da bi ga odmah uhapsili. Sve se vrti oko dvije ključne izmjene. Brisanje člana zakona koji svakom konstitutivnom narodu daje bar jedno mjesto delegata u Domu naroda Federacije BiH i svakog kantona, te prijedloga HDZ-a da se izbor članova predsjedništva Bosne i Hercegovine vrši na način da se u federaciji formiraju tri ad hoc izborna područja sa koji se biraju bošnjački i hrvatski članovi predsjedništva na način da bošnjački član predsjedništva mora osvojiti većinu glasova u području opštinama sa najmanje 2/3 bošnjačkog stanovništva, dok hrvatski član predsjedništva mora osvojiti većinu glasova u području sa opštinama sa najmanje 2/3 hrvatskog stanovništva. Stavovi političkih stranaka su praktično ostali isti. Nije bilo pomaka, ali je dogovoreno da se razgovori nastave 3. maja na nivou predsjednika stranaka i da se pokuša iznaći rješenje. Formalno pravno zaista je moguće donijeti izmjene izbornog zakona sve do trenutka održavanja izbora, formalno pravno, ali isto tako moram napomenuti da je praksa u svim demokratskim zemljama, da se ne radi ovo što mi sad radimo, dakle nema promjene izbornog zakona u izbornoj godini. Dragan Čović, predsjednik HDZ-a, nakon sastanka nije davao izjave novinarima, dok je lider SDA Bakir Izetbegović napustio sastanak prije njegovog završetka. Predstavnici međunarodne zajednice na ovom sastanku bili su samo u ulozi posmatrača, bar za sada. Odbijam pretpostavku da neko od lidera ne želi da se ovo pitanje reši. Mora biti kompromisa. Svako od lidera stranaka mora od nečega da odustane da bi se postigao dogovor. Svjesni smo rokova i nadamo se da će se ovo važno pitanje riješiti prije objave izbora. Pozivam lidere stranaka da nastave pregovore. Na pitanje zašto međunarodna zajednica ne nametne rješenje, Kormakova je bila veoma jasna. BiH je puno uradila na evropskom putu. Vrijeme je da lideri preuzmu odgovornost i da građani insistiraju na tome. O stavovima strana kao izmjeni izbornog zakona bit će obavješten i predsjednik Evropskog savjeta Donald Tusk, koji dolazi u Bosnu i Hercegovinu.